Evo jedan lagani update, zašto sam opet kupavao Meta Hero? koliko sada imam Meta Hira, zašto i dalje vjerujem u ovaj projekt, što je to novo što me potaknulo da opet stavim nešto sitno unutra, koliko sam ovaj mjesec povećao svoj portfolio kad je Meta Hero u pitanju, znate i sami da sam bio rekao da je moj cilj doći do pola milijuna. koliko imam sada i koji je moj novi cilj do koliko želim doći i zašto. U kratko, možda minutu, dvije vremena ću vam sada oduzeti. Nakon ovoga prvo ću vas samo pozdraviti sve ovdje. Dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite Kripto Teme i Kripto a još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal. Idemo prema brojicu od 34 tisuće followera. Hvala vam najljepša svima i moja zamolba svima vam od srca koji gledate moja videa. Ako imate nekad tu sekundu vremena, jedan jedini like ako date ispod videa, puno ćete me pomoći u razvoju kanala. Ostanite do kraja, bacamo se na Meta Hero. Zašto sam opet kupovao, inače za vas koji ste možda novi Meta Hero, jedna totalno nova tehnologija koju oni razvijaju gdje ćete vi moći uh, skenirati svoje tijelo u njihovom uređaju koji žele postavljati po cijelom svijetu, po shopping centrima i vi ćete tada imati jednu digitalnu verziju sebe nakon što vas oni skeniraju. Meni je ovo odmah na prvu zvučalo interesantno, prvo me privuklo malo za taj gaming priču i onda kad sam to malo istraživao, kad sam to malo njuškao, rekao sam čekaj, čekaj, malo ovo ima još veći potencijal kroz fashion, kroz neke druge stvari. Zamislite vi da imate da ste žena i da imate ili ako ste žena da imate u vašem omiljenom shopping centru jedan ovakav stroj, uđete u njega, napravite sve poteze, skenirate sebe, imate aplikaciju, imate aplikaciju doslovno na vašem mobitelu i vi koju god robu želite, iz bilo kojeg dućana jednostavno možete probavati, isklikati, vidjeti kako vam stoji u svim mogućim kutavima u jednoj real verziji i onda u web shopu naručite tu robu, dođe vam doma. Budućnost, jel' tako? Oni idu u tom pravcu, sljedeće godine lansiraju i aplikaciju, još ih nema na velikim menjačnicama i meni je ovo bilo onako jedan mamac koji me privukao, koji je rekao, idi čovječe, pa daj stavi ovdje nešto, idi sa onim što si spreman izgubiti, ne kao i Bitcoin, kao i Ethereum, kao Cardano, kao neki drugi projekti, idi sa onim što si spreman zaboraviti na neko vrijeme. S ovim idi, što se kaže, na rizik, stavi nešto, pa ako prođe super, moglo bi biti veliko market cap, dosta nizak i ja sam odlučio staviti nešto ovdje. Vama sam rekao u onim videima da je moj neki target ići do pola milijuna komada, međutim ja sam to pojačao i sada ću vam točno pokazati je stanje Meta Hira u ovom trenutku 787.156 komada, znači kupovo sam još iz razloga jer kako je cijelo kripto tržište išlo dolje, odlučio sam još malo pojačati tu svoje uloge, evo u zadnjih koliko, u zadnjih dva tjedna koje je danas uopće datu, nas je 15, tako dva tjedna otprilike, Ništa puno, ali evo ga, 360 dolara, 18 dolara, 256 dolara, 70 i vamo 30, znači 30 30 30 300, 600, oko 700 dolara sam još nešto sitno unutra stavio, uglavnom 787 tisuća i moj novi target je ako se ova kriza nastavi sljedećih nekoliko tjedana, ovdje ću sigurno dogurati do milion. Do milijon komada da imam unutra jer jednostavno najavili su sada u Varšavi da će prezentirati cijeli, cijeli taj uređaj, opet nove projekte, nove mogućnosti. Najavili su se u sljedećoj godini da izlaze na dvije velike mijačnice i kažem ajde ajde idemo to tu priču pogurati i nadati se najboljem. Što sam još htio reći, Meta Hero nemate na velikim mjenjačnicama, ako vas možda zanima da stavite koji dolar, onda ću vas svakako podsjetiti na veliku nagradnu igru na kriptomatu, pogotovo za vas nove korisnike, međutim mogu i stari sudjelovati isto. Ako se registrirate na kriptomatu preko li, na kriptomat preko linka u opisu ovog videa, kupite bilo što u vrijednosti 100 eura, dobit ćete 20 eura bonus u Bitcoinu i kvalificirate se za veliku nagradnu igru koja i kvalificirate se za veliku nagradnu igru koja će trajati do kraja ove godine. Naš cilj je da skupimo 10.000 eura u Pulu i da to osvoji netko od vas. Možete sudjelovati ako ste već i od prije na kriptomatu, a nemate još prvu kupovinu veću od 100 eura. Takvih vas je ovdje preko 2000 koji još niste imali veću kupovinu od 100 eura tako da i vi se možete pridružiti. Napravite svoj research, donesite vaše odluke isto kao što sad morate odlučiti koji video ćete pogledati dalje ovdje na kanalu ili da li ćete možda otići u opis ovog videa kliknuti na link, registrirati se na kriptomat i sudjelovati u velikoj nagradnoj igri.